Slijedi pojedinačna rasprava poštovane Karolina Vidović Krišto. Dame i gospodo, kada se vozite kroz Sloveniju, Italiju, Austriju ili bilo koju drugu državu, gledate obrađena polja, gledate krave kako pasu i to recimo u Austriji na vrlo nepristupačnim poljima. Međutim, kad se vozite kroz Hrvatsku vidite neobrađena polja, korov i vrlo rijetko vidite krave kako pasu. Politika raseljavanja, točnije rečeno institucionalna korupcija koja je u Hrvatskoj prezentirana iselila je hrvatske građane i možemo reći razorila je proizvodnju hrane u cijeloj državi. Ovaj prijedlog izmjena zakona jest još jedna klasična prijevara Plenkovićeve Vlade, jer zakoni se u Hrvatskoj ne provode. U Hrvatskoj se zakoni krše kako bi uska skupina mogla pljačkati većinu svoga naroda. Je li proizvodnja hrane u današnjem svijetu tretirana kao nacionalna sigurnost? Jest. Koji je onda razlog da i mediji i do sada relevantne političke stranke ignoriraju uništavanje poljoprivredne proizvodnje i razaranje hrvatskoga sela? Proteklih 10 godina na poticaj u poljoprivredi isplaćeno je nestvarnih 100 milijardi kuna. Dakle, s tolikim poticajima Hrvatska bi trebala imati i pokrivati svoje potrebe te izvoziti razne poljoprivredne proizvode, a stvarnost je, kao što sam na početku i rekla, da uvozimo sve. Zar nema svijesti koliki bi efekt Hrvatska imala i naravno kolika bi to prednost bila za hrvatske građane kada bi Hrvatska proizvodila hranu koja bi služila hrvatskome turizmu? Imamo situaciju da naši vodeći hoteli ne prodaju dalmatinski ili istarski pršut ili slavonsku šunku, već serviraju talijansku nisko kvalitetnu šunku pod hrvatski pršut. Jesmo li ikada čuli da je netko kažnjen zbog obmane svojih kupaca? Nismo. Dakle, uzmimo samo slučaj proizvodnje mlijeka. Hrvatska proizvodnja je ispod 50% hrvatskih potreba, dok Slovenija proizvede 119% svojih potreba. Upravo je ovaj podatak pokazatelj ne samo politike Plenkovićeve Vlade u pogledu poljoprivrede, već politike svih vlada u zadnjih 20 godina. Dakle, sva sposobnost Milanovića, Plenkovića i ostalih moćnika jest vidljiva na ovim sramotnim činjenicama. I kao što sam rekla, nije u pitanju i nemoguće je da je u pitanju samo nesposobnost. Ovo dokazuje kriminalni nagon političkih struktura u Hrvatskoj. Hrvatska ima bogom dane uvjete za poljoprivrednu proizvodnju, od Slavonije do Ravnih Kotara, od Podravine do doline Neretve. Međutim, postoje uvjeti koji stvaraju uspjeh i postoje uzroci koji stvaraju neuspjeh. Prije nekoliko mjeseci Podravka je zatvorila tvornicu za preradu rajčice u Umagu. Dakle, umjesto da tvrtka kojoj država ima značajni vlasnički udjel, a preko mirovinskih fondova i odlučujući, umjesto da ta tvrtka otvara radna mjesta, ona ih zatvara. Imamo slučaj Petrinjskog Gavrilovića. Svi znamo da se ta privatizacija dogodila u ratnim uvjetima, pod sumnjivim okolnostima, a neki kažu i pod kriminalnim okolnostima. A Gavrilović je, kao što znamo, kapital stekao u okolnostima kartelskog udruživanja hrvatskih poljoprivrednih proizvođača, plaćajući mizerno svoje zaposlenike te koristeći tržišnu dominaciju. I onda s tim kapitalom Gavrilović je dobio zastupanje McDonald'sa za cijelu Hrvatsku. I što rade ti nemoralni poduzetnici? Gavrilović ne samo da uvozi govedinu iz Austrije, već čak i peciva. Što radi hrvatska Vlada i Ministarstvo poljoprivrede da potaknu domaću proizvodnju? Jesu li Gavriloviću oduzeli poticaje? Nisu. Naglašavam da sam ja apsolutno na stajalištu tržišnog natjecanja i slobodnog poduzetništva, što jesu europske vrijednosti. Ali doći na sumnjiv način do vlasništva, te na grbači hrvatskog radnika stvoriti veliko bogatstvo i onda u toj državi koja ti omogući prednosti da stvoriš gospodarsku moć, razarati proizvodnju, tu se hrvatska država mora braniti. Općenito, pitanje poticaja jest jedan od glavnih alata pljačke Hrvatske i omogućavanja bogaćenja odabranih poduzetnika, od osječkog Žita do Cromarisa Ante Vlahovića. Jer u Hrvatskoj se državna vlast koristi protiv hrvatskih građana. Državni inspektorat nije državna institucija, već mehanizam za zaštitu monopola, kao što je to i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Jer kad bi te dvije institucije radile svoj posao, onda ne bi bilo dogovaranja između proizvođača i trgovaca. Poticaji bi se koristili doista za poticanje poljoprivredne proizvodnje. Vladao bi red na tržištu, a do izražaja bi došli sposobni, moralni, marljivi, a ne podobni i korumpirani. Upravo na opisanom stanju u poljoprivredi ponovno dolazimo do zaključka da je vladavina prava preduvjet svakog pozitivnog pomaka, te pristojnog i dostojanstvenog života hrvatskih građana. Jer karteli, znači nezakonito dogovaranje cijena proizvoda ili usluga, zabranjeni su hrvatskim Ustavom i zakonom i ugovorom Europske unije.
Upravo je zato odlučujuće da u Hrvatskoj postoji državno odvjetništvo koje će postupati po zakonu. I cijela galama ovih dana oko postavljanja kompromitiranog Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika dokazuje da je vladajućim moćnicima u Hrvatskoj od životnog, egzistencijalnog značenja da pravosuđe bude kontrolirano i da ne primjenjuje zakone. Jer kontroliranim pravosuđem vi štitite kartele, monopole, kriminal u poticanju poljoprivredne politike i uništavanje poljoprivredne proizvodnje te omogućujete zaštitu uvozničko-švercerskog lopovluka koji je u Hrvatskoj na sceni. Taj strateški plan koji je već 2 desetljeća na sceni provode vladajuće kaste HDZ, SDP, HNS, DP i Možemo, a istinitost ove teze potvrđuje činjenica da su nam najveći poduzetnici u Hrvatskoj upravo uvoznici koji su se inače u međuvremenu u potpunosti pogubili. Tako će Pavao Vujnovac uništavati proizvodnju hrvatskih krumpira kako bi uvozio krumpir iz Francuske ili Nizozemske. Kao što znamo, Vujnovac je nastao u režiji Milanovića i Vrdoljaka, a preuzeli su ga HDZ i naravno Domovinski pokret koji je čak rekao da je napad na Vujnovca napad na Vukovar i na Hrvatsku. A Vujnovac simbolizira današnje društvene odnose u Hrvatskoj. Jer Vujnovac u džepu onako usput nosi ogrlicu od pola milijuna eura, a obični pošteni građanin ne može sklopiti kraj s krajem i platiti svoje životne troškove. A usput ima cijene koje su duplo veće nego što su u Njemačkoj, a plaća mu je ne znam koliko puta manja. Doista, razarački i gramzljivi mentalitet današnje vladajuće kaste čini neviđenu nepravdu ogromnoj većini hrvatskih ljudi. Ali Hrvatska danas ima političku opciju koja kaže dosta je nepravde, dosta je laži i dosta je obmana. Već desetljećima se dobro smišljenim lažima upravlja i manipulira hrvatskim građanima. Te manipulacije su u međuvremenu došle do neviđenih apsurda. Ovih dana slušamo Plenkovića i njegove pomagače koji kažu da je 2016. godine Ivan Turudić ukinuo presudu protiv Alojza Stepinca. Jedan tinejdžer iz 8. razreda mi kaže pa šta je, čudi me da nije Turudić ponovno osudio Stepinca. Dakle i djeca već ismijavaju se i rugaju se tim apsurdima koji nam serviraju Plenković i moćnici koji mu pomažu. Plenkovićevom vlašću dominira jedna karakteristika, a ona glasi laž kao glavni alat vrijeđanja i vladanja. Dakle, blokiraš pravosuđe, pljačkaš građane i korumpiraš medije kako bi na svakodnevnoj bazi silovao zdrav razum hrvatskog čovjeka. Po svim europskim standardima Plenković je otvoreno korumpirani političar i to od samog početka kada je postao premijer. Od zastupnika Sauche do Frane Barbarića. Ali nam mediji govore da je Plenković zaslužan zato što izlazi sunce, zato što policajac prima plaću kao da je nije zaslužio ili da najveća inflacija po hrvatskim medijima uopće ne postoji, nestane. Svaka laž, uvijek i svugdje, kad-tad bude razobličena. U Dalmaciji postoji izreka koja kaže ma ne smeta meni što me lažeš, nego mi smeta što od mene tražiš da ti vjerujem. I zato vi koji podržavate Plenkovićevu vlast, ali i vi koji se pozivate na poštenje dokazano lopovskog SDP-a, ništa niste naučili iz povijesti. Nitko vam ne daje pravo hrvatske građane držati u korupciji i u mraku i prisiljavati ih da budu drugorazredni građani Europske unije. I zato sam odlučna u koaliciji sa hrvatskim građanima svrgnuti vaš lopovluk, privesti vas pravdi i urediti hrvatsku državu u kojoj se zakoni primjenjuju na sve jednako i nitko nije iznad zakona. Hrvatsku ćemo urediti jer samo uređena država može biti i uspješna država. Hvala vam lijepa. Imamo povredu Poslovnika, poštovana Danica Baričević. Evo, poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, povrijeđen je članak 238. Dakle, zastupnica Krišto ovdje obmanjuje javnost, vodi je kroz njezin rad u Hrvatskom saboru ogromna količina mržnje i ogromna manipulacija prema hrvatskom narodu i građanima. Dakle, pod vodstvom ove Vlade hrvatsko selo i poljoprivreda su kralježnica sigurnije i ekonomski suvremenije Hrvatske u pogledu samodostatnosti, proizvodnji i opskrbe hranom. Dakle, unatoč tome svemu ostvaruje se ogroman rast u poljoprivredi. Vi ste ovo iskoristili kao repliku, dobivate opomenu. Slijedi replika poštovane Ružice Vukovac. Zahvaljujem poštovana
Kolegice Vidović Krišto, dakle ukupna omotnica potpora u programskom razdoblju za period do 2027. za RH iznosi 3,8 milijardi eura. To predstavlja iznos potpora za 5 godina namijenjenih za 110 000, oko 110 000 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Nasuprot tome je uvoz. Uvoz poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda od čak 4,93 milijarde eura samo u 2022. godini. Jutros vam je ministrica odgovorila na vašu repliku da manipulirate brojkama. Znači, tko zapravo manipulira javnošću kad govori kako im je poljoprivreda važna, a očito iz ovih brojki vidljivo je da se zapravo brinu samo za uvoznike i za trgovački lobi. Zahvaljujem. Odgovor na repliku. Hvala kolegice Vukovac. Dakle, iznositi činjenice, govoriti o realnom stanju u Hrvatskoj kolege iz vladajućih struktura nazivaju mržnjom. Ja vas ne mrzim, dame i gospodo. Ja mrzim taj grijeh. Ja mrzim te laži vaše. Ja mrzim to što činite hrvatskim građanima i zato vam se mora stati na kraj. Hrvatska poljoprivreda je ogledalo društva, ogledalo onoga što činite ovoj državi. Razgradnja poljoprivrede je razgradnja države, a vi to činite 20 godina. I napomenula sam, ne samo HDZ, SDP i svi vaši jataci uništavate državu kako bi se jedna uska gramzljiva skupina mogla bogatiti. To mu je došao kraj, to vam jamčim.